Evo, ja bih vas sve lijepo pozdravila, dobar dan svima i dobrodošli na službeno otvorenje muzeja Cravaticum. Dragi prijatelji, prije svega, partneri, gosti i mediji, hvala vam što ste nas došli podržati. Ja sam, evo, baš sam rekao predsjedniku Kravatu, obukao do sada na diplomi, jer mi je mentor rekao da će mi uzeti diplomu ako ne dođem u Kravati i to je to. Međutim, nije ni netko ko je napravio Louvre, naslikao Monalizu, tako da ovaj nije neophodno. Mi smo tu vidjeli jedan ogroman potencijal da imamo nasljeđe koje gotovo apsolutno cijeli svijet zna što je kravata, a jako malo se još uvijek, bez obzira na veliki trud i Akademije kravatike, to spustilo na ovu razinu gdje prosječan turist u kratkim plaćama može ući ovdje i naučiti nešto o kravati. Dragi ljubitelji kravate i oni koji ćete to tek postati, zaista je zanimljivo što je muzej već napravio. Čovjek još nije ni otvoren, a ja već skeniram vas i gledam ko ima kravatu, a ko ne. Inače nikad ne bi na to obraćao pažnje. Zagreb je jedan od gradova koji prednjači po broju muzeja per capita i mi smo jednostavno htjeli nastaviti taj trend s ovim tu muzejom. Ponosni na tradiciju i ono što je zapravo naš identitet. I to je ono što mi moramo pokazati. I zaštita baštine kao takva je sigurno nešto što nam je bilo na pameti. Jednostavno je nedopustivo da turist hoda ulicama grada Zagreba i da nije uopće svjestan činjenice da je kravata naša. I to je upravo misija ovog muzeja, da širi tu vijest, ali isto tako, kao što sam rekao, da zaštiti tu vrijednu baštinu. Da li da krenem od svojih prvih socijalnih kontakata s kravatom ili od svog otrežnjenja što kravata jest, i kada sam u stvari prvi put čuo da za taj jedan, ovamo sudeći, suvišan dio garderobe, tek ste ga sad prvi put obukli, Hrvati stvarno imaju zasluge i što su to tada bili Hrvati. Naime, za to ja nisam znao, za tu tezu, prije 90. Prije nego što je Hrvatska krenula izboriti svoju državnost i samostalnost na jedan dosta težak način. I onda sam to prihvatio kao jedan vrlo zabavan i zgodan kulturni element, međutim posao i sudbina me nosila dalje do Belgije, koja je bila, tamo sam radio u Hrvatskoj diplomatskoj službi, koja je bila jedno od brojnih poprišta krvavog 30-godišnjeg rata u kojem se Europa između 618. i 648. tukla po principu katolik na vratu protestantu, protestant na leđima katoliku. Težak rat, skoro 20% muške populacije je poginulo u njemu, nakon njega ništa se bitno nije promijenilo, osim što su obje vjere dobile nekakav svoj prostor, ali stoljećima nakon tog rata, saznam ja u Belgiji, majke u nekim provincijama Belgije koje su katoličke, plaše svoju djecu da će doći Hrvati. Ali ne Hrvati iz ove epizode Domovinskog rata ili Bosne i Hercegovine, nego Hrvati iz vremena 30-godišnjeg rata, kada su se bez iznimke borili na strani Habsburga, dakle katoličkih sila, i radili nered očito i po katoličkim provincijama. I uvijek sam se pitao šta je ta kravata, dakle je li to nekakav modni uzorak i detalj tadašnjih Hrvata, što je bilo geografska odrednica, jer među njima su bili ljudi poput Trenka ili njemu slični koji etnički baš i nisu iz slavonskog stoka, ali su dolazili iz prostora Hrvatske i Slavonije. Dalmatinci, kojih ovdje vjerojatno po inerciji, po tvorničkim postavkama, mora biti barem pola, mogu biti mirni, dakle, to su bili sjevernjaci. Negdje u prosincu 1980. godine, pred Novu godinu, između Božića i Nove godine, na školskoj proslavi osnovne škole Marina Držića, na Trlju, na Krugama, gdje sam odrastao, gdje smo mi klipani tada uzrasta, dakle, adolescenskog, se natjecali ko će stati u sako očev, u sako očevom, nimalo prevelikom, jer sam tada dosta izrastao, u njegove košulji, u njegove kravati, čije uzorke slabije pamtim, ali znam da je od traga pisalo Emina. A Emina je bila prva kovačnica kravata i jedina privatna radnja i radionica kravata u Hrvatskoj, a možda i u Jugoslaviji, imala je ovdje u paralelnoj ulici Radićevoj, negdje po sredini, kraj Slovenija, Športa tada,
poznatog i slavnog, imala je dakle mali obrt i proizvodili su brojne uzorke desetljećima prije Croate. Tako je počela dakle privatna priča i poduzetnička priča s kravatama u Jugoslaviji. Nisu bile svirene, bile su uglavnom sintetičke, ali to se baš nije ni vidjelo. The story of the time is also a tale of love and endurance. Silkworm spin cocoons, a process taking up to 8 days. Hard weaving into silk products. The process is specific. I'm a baby. We got to samo starta, pa putovanja kravate kronološki do ovoga. E, kao šta? Svaša, mislim, šteta što naši vojnici u 15-godišnjem ratu mogu da su imali. Tako smo tu zgodno stalo, tako smo ne mogu slika s tim. Da nije bilo niti šta da ovako zgodno je. Kako je na zemlji interakcijni poziv, zbog malog prostora nisu mogli pravog konja ufurati unutar, ali bar ovako ova glava što vidim ovako slika. Evo, Hvala.